Jučer sam bio na kampiranju sa svojim susjedom i slušao još jednu od njegovih ludih priča. Trebalo nam je to kampiranje, budući da smo živjeli pokraj stare gradske ludnice koja je znala biti jako glasna. Rekao mi je da svako jutro u 8 sati dok ide po kruh prolazi pokraj dvorišta ludnice i da je primijetio nešto čudno. Svi pacijenti koji su u dvorištu u jedan glas viču 10, 10, 10. Rekao je da mora znat o čemu pričaju i da će sutra proviriti kroz jednu rupu u ogradi da vidi šta rade. Danas mi je trebao donijeti kruh prije nego krenem na posao i ispričati mi šta je čuo, ali nije se pojavio. Sigurno je prespavao ili tako nešto. No, ja sam se ipak htio uvjeriti u njegovu priču, pa sam danas ostavio auto doma i odlučio prošetati do posla. Prolazio sam kraj ograde oko 8:15 i uvjerio se da pacijenti sa druge strane stvarno nešto viču. Približio sam se ogradi i stvarno su brojali, ali nije bilo 10 nego 11.